Članovi Udruženja obrtnika Rijeka danas su u hotelu Jadran održali tradicionalnu svečanu sjednicu, na kojoj su se osim dodjele priznanja zaslužnim obrtnicima rezimirale aktivnosti, ali i uspjesi postignuti u godini na izmaku. Mogu istaknuti da je ove godine prva godina poslije jako dugo vremena, odnosno poslije ovoga vremena trajanja ove krize, da imamo više novootvorenih obrta nego zatvorenih. Tako da to raduje da se taj trend zatvaranja zaustavio i da imamo jedan porast novootvorenih obrta. Dakle, ove godine imamo 40 obrta više otvorenih nego zatvorenih. Ove su vijesti još značajnije ako se uzme u obzir da se u proteklih 10 godina broj obrta na ovom području smanjio za više od 1000. Većem broju obrta možda je pridonio projekt zajedničke nabave, koji već neko vrijeme uspješno djeluje unutar Udruženja obrtnika Rijeka. U tom projektu zajedničke nabave postigli smo određene benefite za naše udruženje, za naše članove. Dakle, na temelju postignutih ugovora sa određenim firmama imamo jeftiniju energiju, jeftiniju električnu energiju, jeftinije gorivo, jeftinije rezervne dijelove za auto i tako. U tom projektu zajedničke nabave imamo 40 i nešto firmi koje našim članovima daju određene benefite. A pojedini su obrtnici za svoj trud i zalaganje tijekom više desetljeća rada u obrtu i ovom prilikom nagrađeni priznanjima. Jedan od dobitnika plakete obrtničke ruke sa pisanim priznanjem je Josip Holek. A drago mi da je udruženje se sjetilo nakon toliko godina i da nas nije zaboravilo. Jer ja sam u Rijeci od 70. godine, 40 i nešto godina sam u struki. Ja od 86. sam obrtnik. Tako da uvijek je priznanje, svako lijepo dođe i puno im hvala na tome. Statut obrtničke ruke sa poveljom dobio je dugogodišnji obrtnik Predrag Šimić. Naša radionica postoji inače od 1.3.65. godine. Počeo je moj otac. Ja sam već u ranoj mladosti sa njim počeo raditi. Kad je on otišao u mirovinu 88. godine, ja sam je preuzeo na sebe, tako da sad radimo već 53 godine i jedna smo od najstarijih radionica u Hrvatskoj, u Rijeci svakako. Uvijek smo na istoj lokaciji, u Matije Gupca 7B i kažem, evo, radimo 53 godine, nadam se na zadovoljstvo naših sugrađana. Udruženje obrtnika Rijeka pokriva područje grada Rijeke, Kraljevice, Bakra, Čavli i Kostrene, a trenutno broji oko 2750 članova.